Bog ljudi, ja sam Danijel. S obzirom na ukupni broj kršćana u svijetu, broj Jehovinih svjedoka se ne čini previše impresivnim. Ali mnogi od nas će priznati da smo se na jedan ili drugi način s njima negdje susreli. Bez obzira dogodio li se taj susret na našem kućnom pragu ili negdje na ulicama i trgovima, redovito ćemo sresti pristojne ljude koji u rukama nose časopise svoje organizacije. Iako će često sa sobom imati i Bibliju te zvati se kršćanima, od toga dvoga su beskrajno daleko. U cjelokupnoj povijesti ljudske religioznosti ovo je jedna od najvećih prijevara svih vremena. Obično, ako želimo raskrinkati neku laž, onda moramo ukazati na ono što je nelogično i pogrešno u dotičnoj stvari. Međutim, ovdje je to pravilo nemoguće pretvoriti u praksu. To nije zbog toga jer nema laži u nauku Jehovinih svjedoka, nego je problem u tome što toga ima toliko da ćemo u ovom kratkom prikazu biti prisiljeni pokazati samo kap u moru obmana kojima kula stražara hrani svoje vjernike. Samu organizaciju je prije negdje 150 godina osnovao bivši adventist Charles Taze Russell. U svome tumačenju Biblije samoga sebe je prozvao vjerni i razumni rob, aludirajući na jednu Isusovu prispodobu. I jedino je on kao vjerni i razumni rob sposoban za autentično tumačenje Biblije. To potvrđuje i kula stražara iz 1919. godine. 1973. godine u knjizi Božje kraljevstvo 1000 godina se približilo stoji da Russell nije nikada tvrdio da je vjerni i razumni rob. Nadalje, na pitanje treba li štovati Isusa, organizacija 53. tvrdi da treba, ali mijenja svoje mišljenje 87. govoreći da ne treba. Cijepljenje je bilo zabranjeno do 1952. a onda je bilo dopušteno. Transfuzija krvi je bila dopuštena do 45. a onda zabranjena. Transplantacija organa je bio osobni izbor do 1967. a onda se izjednačuje sa kanibalizmom, da bi se 1980. vratilo ponovno na osobni izbor. U kuli stražari iz 1907. piše da nije protiv savjesti otići u vojsku, ali 50 godina kasnije piše da s obzirom na prigovor savjesti Jehovini svjedoci moraju odbiti služenje vojnog roka. Dakle, potpuno suprotno. Iako nama vjerojatno nije posebno zanimljiv podatak o uskrsnuću ljudi koji su živjeli u starozavjetnoj Sodomi, bit će nam zanimljivo razmišljanje ove organizacije. 1879. piše: ljudi iz Sodome će uskrsnuti. 1952. piše: oni neće uskrsnuti. 65. oni će uskrsnuti. 88. oni neće uskrsnuti. I nakon toga su još 4 puta mijenjali mišljenje. Zanimljiva stvar, jel da? Posebna je priča bitka kod Harmagedona, ili ono što mi bolje poznajemo kao smak svijeta. To je Jehovinim svjedocima najčešća tema i manje više se kao potka nalazi u svakoj temi koju obrađuju. Jer ako svjedok neće biti pobjednik u bici kod Armagedona, onda ništa što postoji nema smisla. Zato su se vodeći ljudi kule stražare pobrinuli dati neke smjernice kada će se to dogoditi. Prvo promašeno proročanstvo je bilo 1914. godine, zatim 1915., zatim 1925., zatim 1942., zatim 1975. Sva su ova predviđena bila potpuni promašaj, ali to nije pokolebalo vjernoga i razumnoga roba da i dan danas govori kako se treba pripremiti jer je kraj blizu. S obzirom na to, čovjek bi pomislio da u 2015. godini neće više biti niti jednog Jehovinog svjedoka na svijetu, ali nije tako. Naprotiv, broj im je u porastu. Sad ćemo vidjeti zašto. Vidjeti vedrog i radosnog Jehovinog svjedoka u njegovoj službi nije rijetka pojava. Doista, kada propovijedaju drugima i pokušavaju obratiti ljude za Jehovu, osmijeh im neće silaziti s lica. I potpuno će biti uneseno u to što govore.
Netko bi dobio dojam da je to prava vjera, jer veselje, mir ili sreća je ono što svi tražimo. Međutim, kad završe sa službom propovijedanja i posvete se u običajnom životu, ako tako što za njih uopće postoji, svi oni postaju uplašeni i izranjeni ljudi koji zapravo u ovom životu nemaju prave radosti. Naime, Kula stražara kao krovna organizacija Jehovinih svjedoka izdaje mnoštvo časopisa, knjiga, letaka, publikacija i sličnih stvari. I sve se vrti oko samo jednoga, oko kraja svijeta koji će doći. I da se nitko ne bi uljuljao u svojoj vjeri, to im se stalno stavlja pred nos. Kraj je blizu, kraj je već pred vratima. Jesi li spreman za bitku kod Harmagedona? Pripremi se, nije još puno ostalo, još samo nekoliko mjeseci dolazi kraj i još more sličnih opomena koja te drže unutra. Jer nitko se iz straha ne usudi napustiti organizaciju. A ako nije iz straha, kada ti netko bezbroj puta kaže jedno te istu stvar, i sam to možeš početi vjerovati. U svojoj službi Jehovin svjedok je često izložen krivim pogledima, pogrdnim riječima, a ponekad i nasilnim ponašanjem onih kojima propovjeda. Mnogi od njih imaju štošta za ispričati vezano za to. Veliki dio svjedoka ima i financijskih problema, jer biti u Jehovinoj službi zahtijeva puno odricanja. Svaki tjedan treba skupiti dovoljno sati propovijedanja, a to nije mala brojka. I naravno zbog toga onda trpi posao. Osim posla, trpi i obitelj, kojoj se ne može dovoljno posvetiti. Pogotovo ako je ta obitelj, kako oni kažu, daleko od istine. A s obzirom da Jehovini svjedoci ne bi trebali održavati bliske odnose sa bilo kime tko nije svjedok, onda je ta organizacija krivac mnogih razrušenih obiteljskih odnosa. Kula stražara određuje što ćeš obući, s kime ćeš se družiti, što ćeš misliti i govoriti i još mnogo drugih sitnica koji svjedoče da tvoj život ne pripada tebi nego Jehovi. Ili točnije rečeno, kuli stražari. Na kraju jedini svijet koji ti ostaje je onaj u tvojoj mjesnoj kraljevskoj dvorani gdje se sastaješ sa drugim svjedocima. A to znači, ako i vidiš laž u svemu tome, ne možeš samo izaći samo tako, jer gdje ćeš otići kad izvan same organizacije nemaš niti jednog poznanika, a kamoli prijatelja? Ono što se na početku činilo kao religija svjetla, sada se čini kao mračno mjesto. Čak i ako se radi o najjednostavnijoj stvari, ako želite nešto dokazati Jehovinom svjedoku, nećete uspjeti. To nije zato jer su oni u pravu, nego zato jer su djelomično u pravu. Radi se o ovom. Uobičajeni argument se može predstaviti kao silogizam. On se sastoji od dva suda i od zaključka. Kod njih također postoji takva argumentacija, ali sa nevaljanim zaključkom koji nije nužno istinit. Na primjer, oni kažu ovako: u Efezu se slavila poganska božica Artemida. Marija je bila u Efezu, dakle Marija je poganska božica. Ili još jednostavnije, u zoološkom vrtu sam vidio žirafu. I slonac živi u zoološkom vrtu, dakle slon je žirafa. Razumijete? Stvarno, ako učemo u njihov način argumentiranja, prije će oni uvjeriti nas nego mi njih. Drugi način kako možemo raspravljati s njima je da im mi predložimo neku temu, a ne oni. I to ima svojih ograničenja, jer kad oni vide da su izgubili svaki argument, onda to pripisuje Luciferu koji ih vara kroz usta sugovornika. Ali svejedno pokušajmo s ovim primjerom. U 6. poglavlju Ivanovog evanđelja vidimo Isusa kako objašnjava Židovima što trebaju činiti da imaju život vječni. Međutim, način kako se može baštiniti vječni život nije pasao slušateljima Isusovog govora. Naime, on im je rekao da ako žele u raj, moraju jesti njegovo tijelo i piti njegovu krv. I to je ponovio više puta. I Židovi su se pobunili protiv tih riječi, pa su mrmljali i prepirali se. Znali su da se ne radi o metafori. Isus nije rekao: ja sam kao kruh života,
nego tijelo je moje jelo istinsko. Jehovini svjedoci ne samo da ne vjeruju u realnu Kristovu prisutnost u posvećenom kruhu i vinu, nego se uglavnom nikada ne pričešćuju. Isus nije rekao tko bude slijedio nauk kule stražara ima život vječni, nego tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, on ima život vječni. A oni to ne rade. Zato ove korizmene dane iskoristimo za neku žrtvu kojom ćemo vratiti prijatelja, poznanika ili člana obitelji pravom Isusu, koji želi da se svi ljudi spase. I neka vas sve blagoslovi trojedini Bog Otac, Bog Sin i Bog Duh Sveti.